Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Sada odlazim onome koji me poslao i nitko me od vas ne pita kamo ideš. Naprotiv, žalošću se ispunilo vaše srce, što vam ovo rekoh. Kažem vam istinu, bolje je za vas da ja odem, jer ako ne odem, branitelj neće doći k vama. Ako pak odem, poslaću ga k vama. A kad on dođe, pokazat će da je svijet u bludnji glede grijeha, glede pravednosti, glede osude, glede grijeha i da ne vjeruju u mene, glede pravednosti, da odlazim k Bogu, Otcu, i više me ne vidite, glede osude, da je knez ovoga svijeta osuđen. Riječ Gospodnja. Izvolite sjesti. Draga braćo i sestre, tako često tražeći molitve za neke svoje nakane, tražeći zagovornika za neke svoje potrebe, jednu nit znamo izgubiti. A što ćemo postići s tom molitvom i s tom nakanom? Naravno da naše potrebe traže rješenje, ali istovremeno moramo biti svjesni hoće li ublažavanje naše potrebe, naše poteškoće biti nešto što će nas istinski zadovoljiti, što će nam istinski dati ono što nam treba. Vrijednost po kojoj se očituje ozbiljnost vjere nije samo satkana u količini molitve, nego je istovremeno bitno s kakvom pažnjom ili pomišlju toj molitvi pristupa. Mi ćemo tako često moliti molitvu Oče naš. Kad govorimo Oče naš, onda se stavljamo u odnos djece prema Otcu, odnos vjernika prema Bogu. Ali je li uistinu taj odnos djece prema Otcu identičan nama, vjernicima prema Bogu? Kada bi uzeli onu riječ Aba, izvornu riječ aramejskoga, na kojem je Isus govorio i tu molitvu izgovorio prvi put, onda to Aba nije oče, nego tata. Taj odnos djeteta prema Otcu ne sačinjava se u onoj veličini odraslosti, nego u realnosti malenosti. U realnosti u kojem dijete u svom roditelju zbilja vidi sve. I upravo tu žarku molitvu iskazuje svojem Otcu na način da mu Otac pomogne. Kada maleno dijete, koje još zbilja ne može govoriti, ne može pokazati svoju emociju, ne može pokazati ono što mu treba, je li uistinu odnos komunikacije djeteta i roditelja, pogotovo majke, satkan od riječi? Nije, nego satkan je od povjerenja. Dijete u majku vjeruje, a majka se sa svoje strane trudi djetetu dati najbolje. I upravo ta više neverbalna komunikacija nego neki ljudski pregovori pokazuju onu početnu nit koja bi trebala biti nit duhovne osobe u odnosu prema Bogu. Dijete koje će istina plakajući tražiti ili da je majka dijete nadoji ili možda presvuče ili ostale stvari, u određenom će periodu, dolazeći do svog saznanja, svjesnosti,
početi tim istim plaćem tražiti ne svoje potrebe, nego svoj komod. Jednak će način dijete koje pomalo dolazi do svoje svjesnosti iskazati da je gladno i da ga se želi nositi. Glad je osnovna potreba, a nošenje je prvenstveno komod. Roditelj će, primjećujući realne potrebe svog djeteta, djetetu dati ono što smatra najboljim, a istovremeno znajući da to neće nužno biti identično zahtjevu tog djeteta. Ove stvari u tim ljudskim okvirima izgledaju sasvim razumljive. Dijete može od svojih roditelja tražiti ne hranu, nego čokoladu, ne ono u osnovicu, nego svoj komod, ono slatko. Roditelj će, znajući i prepoznati onu pravu vrijednost, nekad i nažalost djeteta dati ono što mu treba, a ne ono što mu je korisno, što mu se čini korisnim. Prije par dana sam u posjeti jednoj obitelji doživio nešto što, nažalost, u određenom periodu, u onim normalnim okolnostima, se rijetko događa. Jedna malena djevojčica koja ima određeni zdravstveni poteškoća, gdje je ograničen pristup hrani, žarko je svoju mamu zamolila da ju dade kuhane brokule. Sad ja pitam, koje je to dijete od 6 godina traži prvenstveno tu želju? Uvijek će to dijete od 6 godina, sasvim razumljivo, tražiti čokoladu, tražiti slatkiš, tražiti nešto što u istinu u tom trenutku smatra posebnim. Ovdje djevojčica koja je suočena s nizom ograničenja, čak joj je mama, jer joj je mogla ponudila čokoladu, ona je rekla ne, ja hoću brokulu, hoću povrće. Nažalost, nekad čovjek mora se suočiti sa nekim tjelesnim ograničenjima da počinje vrednovati korisnost osnovnih stvari. Zašto to govorim, brate i sestre? Riječi današnjeg evanđelja, riječi su poprilično zanimljive. Isus, najavljujući svoj odlazak nakon uzrašašća, tješi svoje učenike koji su žalosni i kaže, dobro je da ja idem, jer ako ja ne odem, nećete dobiti duha branitelja. Ali duha branitelja, duha svetoga koji pokreće stvari, možemo primiti i s njime komunicirati. Ne za svoje komode, koliko god to bilo opravdano, nego za svoje osnovne potrebe koje procjenjuje svemogući Bog. Dokle god je u našoj blizini Isus Krist, postaje kao neki džoker zovi. Jednako tako se često zna događati sa pobožnostima prema mnogim svecima. Kada te nešto zaškripi, kad te zaboli, kad je ovako za onako, džoker zove ovog onog sveca. Gdje se pomalo zaboravlja na osnovna nit, da svetac može biti zagovornik, ali iznad svega primjer kako Boga otkriti, kako se s Bogom upoznati i kako prepoznati prave vrijednosti po kojem ćemo moliti za ono osnovno, a to osnovno prepustiti Bogu. Upravo u tom smislu se doživljava bit molitve, koja nije naša zamisao, nego Božje nadahnuće. Kad smo bili mali, onda su nam na vjeronauku govorili da je molitva razgovor s Bogom. I onda se vrlo brzo kod djece stvore dva potencijalna pitanja. Ako je molitva razgovor s Bogom, zašto onda ja ne čujem odgovor Božji? I drugo, ako je molitva razgovor s Bogom, zašto onda Bog ne posluša onu moju molitvu koja može biti poprilično bitna, poprilično jaka?
Ali kada bi u onoj srčiki ili u osnovi molitvu prepoznali, onda ćemo jako lijepo vidjeti da je molitva nadahnuće Božije. Duh Božji me nadahne da klikćem Aba Oče. Duh Božji me nadahnjuje da u blizini Božjoj prepoznajem onoga koji će za mene odlučiti najbolje. I umjesto da tako često gubimo vrijeme tražući neke pojedine stvari, ostanimo u zajedništvu s Bogom koji zna najbolje naše potrebe. Razmatrati poslanje pobožnosti Svetom Anti, pogotovo kada se sluša pažljivo 13 gracija Svetom Anti, onda mi nigdje nećemo naći da se Svetom Anti konkretno moli za izgubljene stvari, nego za izgubljenu dušu. Moli se da uistinu primjer Svetog Ante, koji se itekako pokazao u njegovim nadahnutim propovjedima, posluži kao poticaj prepoznati s kolikom brigom i pažnjom Bog pristupa svakome, pa i najvećem grešniku. I čeka da sazrije vrijeme, čeka da progleda čovjek, čeka da se progleda i otvori. A nažalost, znate kad čovjek progleda? Kad ga doživi, kad ga zadesi i doživi najveća tragedija. Kad nešto najvrijednije izgubi, kada bude poljuljan u toj svojoj stabilnosti, komoda i bilo kojeg traženja, kada se počinje boriti za osnovnu ljudsku egzistenciju, tada se primjećuje koliko je bitno i korisno uputiti molitvu Bogu. Zato bilo bi lijepo da nam primjeri Svetog Ante i mnogih svetaca ne posluži samo za trenutačne potrebe, da nam Sveti Ante praktično opet postane neki džoker zovi, nego da nam primjer Svetog Ante posluži prvenstveno prepustiti se Božjem nadahnuću i primjećivati bitne stvari za koje se prvenstveno brine naš nebeski Otac. Tako neka bude. Amen.